Nama i njima je sad ograničeno upućivanje takvih pacijenata prema bolnicama. Mm-hmm. Na taj način stvarno teško bolnesti pacijenti koji stvarno trebaju se liječiti baš u bolnici, imaju više prostora, bit će skraćena lista čekanja i nepotrebno šetanje pacijenata će biti svedeno na apsolutni minimum. Naravno da ćemo to provjeriti. Ostanite još malo s nama u studio. U studiju idemo sada do Rijeke. S nama je doktor Ivor Kovič koji prema svemu sudeći s HZZO-om neće imati posla jer se odlučio napustiti Hrvatsku. Dobar vam večer. Dobar večer, srdačan pozdrav vama i vašim gledateljima. Doktore, koje su vas barijere potaknule na tako radikalnu odluku? Koliko sam čuo, odlazite u Veliku Britaniju. Pa naravno, gledajte, takav izbor sigurno nije jednostavan, sigurno ga ne činite preko jedne noći i impulsivno. Radi se naravno ne o jednom problemu, ne o jednoj barijeri, jednoj sitnici, nego jednom nezadovoljstvu koje ima nekakav efekt kao snježne lavine. Pa se gomila kod vas, a naravno nezadovoljstvo je situacija i stanje u našoj zemlji u smislu stanja naše struke i ne bih rekao problem trenutačne situacije nego jednog kontinuiteta gdje mi mladi zapravo kolege kada zajedno pričamo ne vidimo neko svjetlo, ajmo tako reći, na kraju tunela, ne vidimo da se promjene dešavaju ili da se dešavaju dovoljno brzo. I tada morate naravno razmišljati o drugim opcijama. Ja sam pokušavao kroz svoj rad dakle, kritizirati, upućivati, davati nekakve savjete konkretno i javno, konkretno i ministru, ali nisam nikad naišao na nekakva baš jako otvorena vrata i pozitivne povratne informacije i onda počnete gubiti taj neki entuzijazam, tu neku želju, ljubav za tim poslom i smatrate i bojite se da ćete možda najbolje godine vašeg radnog iskustva potratiti na borbu s vjetrenjačama i onda zapravo počnete razmišljati da li zapravo da odem negdje drugdje. Evo, kazali ste da ste tako mladi već počeli gubiti entuzijazam, odlazite preko kanala u Veliku Britaniju. Znate li što vas tamo čeka? Zašto je tamo bolje nego ovdje? Pa, sigurno da niko nema iluziju da nas svugdje čekaju nekakvo med i mlijeko, da se tako figurativno izrazim. Gledajte, prvo bih htio reći vrlo kratko i jasno da nitko od nas mladih liječnika se ne odlučuje primarno otići zbog novaca. To je nešto često što se provlači. Međutim, to je najmanje bitno. U mom konkretnom slučaju mene zanima stručni napredak, mene zanimaju bolji uvjeti rada i prvenstveno me zanima da ostvarim sve svoje potencijale bez da me neko u tome koči. Dakle, nisu pitanje novci. Mi smo realni, naravno, da naša država ne može preko noći nama dati trostruke ili peterostruke plaće. To nije uopće u pitanju. Ali kad pogledate i Velikoj Britaniji i Njemačkoj i Hrvatskoj nedostaju liječnici, ali onda kada pogledate kako svaka od tih zemalja se brine o svojim liječnicima i kako privlači nove, onda vidite da je tu nešto čudno. Dok se mi stalno čudimo, iznenađujemo, pa smo iznenađeni da smo sada ušli u Europsku uniju kao da to nismo znali, Britanci, konkretno u ovom slučaju, pitali ste me za Britaniju, vas zovu, cijene vas, nude vam razne beneficije i onda se pitate zašto ako ste stručni, ako ste radični, ako znate jezik, ako ste spremni raditi, ako se ne bojite konkurirati s nikim, zašto jednostavno nakon niza neuspjeha ne biste probali nešto drugo. I na kraju, doktore Koviću, što biste prije odlaska željeli poručiti ponajprije ministrima Ostojiću i Mrsiću pa i cijeloj vladi? Pa evo, kao što sam rekao, nije pitanje novca. Dakle, često kod nas se govori da nešto ne funkcionira jer nema novaca. Evo, gospodin kolega Varga je pokazao da se može nešto i energičnim mjerama, koje pozdravljam, dakle, učiniti. Dakle, malo više hrabrosti. Gospodo, nemojte brinuti od izbora do izbora. Kome ćete se ili nećete zamjeriti, povucite oštre, energične, brze poteze koje donose konkretne promjene. Mi, hvala Bogu, više nemamo šta čekati. Ja mislim da je to svima jasno. Doktore Koviću, hvala vam na uključenju u Dnevnik i naravno želim vam puno sreće u vašem profesionalnom životu, pa i da se vratite u Hrvatsku. Hvala vam još jednom. Doktore Vargas, samo kratko, ovo je tužno kada mladi ljudi u koje Hrvatska država uložila milijune i milijune, a studij medicine je vrlo skup studij medicine, to znate najbolje i sami, odlaze. Zna li ih ova država zaustaviti?